Hvala, poštovane kolege, pozdravljam vas na početku konferencije za novinare uoči susreta Evropske lige široki grijeh Mlade Boleslav, Ante Slaven Musa i od igrača Mirko Barić, idem u običajnim tijekom, tako u uvodnih napomena, pa ćemo se gospoda obratiti, nakon toga jedna vaša pitanja. Molim vas, uključite ćemo s kamerom tamo natravi da ne smeta, molim ostalo nam na povodi, pa ćemo, nek sad ostane tako u glede. Ovo moraju. Znači, momčad Mlade Boleslav dolazi danas u popodnevnog Mosta, trenirat će u 19 sati večeras. Ovdje na Fecari nema informacije, da se vrati tijekom trener Javorin ili neće, na kako prestati, kao što bi bio veli, kao što je uobičajeno i hoće biti trening otvoren ili zatvoren. Planirano je bilo da dođe 50 navijača, Češki po posljednjim informacijama dođe tek jedan mini bus, znači 10-15 tim koji će biti smješteno na istočnoj tribini. Što se tiče organiziranog dolaska njihovih simpatizera, možemo se tko pridružiti skupanja na Jadranu i pružiti potporu. Ne znam, u svakom slučaju bit će smješteni u ovom ograđenom prostoru na istočnoj tribini. Ulaznice su znate u pretprodaju danas, cijena 10 maraka za ove tri tribine. Dio vas je već objavio informaciju, dakle, čuvaju prolaske Širokog i Zrinskog, daj Bože, znači moguće da se gledu dvostruki program na Pecari, 29. Sjeka do utakmica Lige prvaka, treće i pretkola Zrinski Makabi, vjerojatno jer Zrinski je prijavio Pecaru kao stadion treće kategorije koji smijenja ovdje da igra na trećem pretkolu. Naravno, ukoliko se okupi i pozitivan rezultat Široko, znači četvrtak na Pecari, ovdje bi gostovao Lijon. Onda se reći ćemo sad previše onoga što bi bilo kad je bilo ili što će biti. Idemo se vratiti na stvarnost, na ono što slijedi već sutra, napomenu akreditacije možete podići poslije sljedeće. Sad ću vam se obratiti što studije gospodin Slaven Musa 2-1, dostatak iz prvog susjeta, rezultat koji daje nadu i Česima i Široko. Izjavili ste jučer, čini mi se, da će konačan rezultat ovisiti o inspiraciji igrača Širokog Brijega, znači na to ukoliko Široki bude na visini, na pravoj razini, da sutra uz pomoć očekuje se punih tribina, eliminira Četiri. Ja se nadam da će tako biti, ja stvarno imam veliko povjerenje svih igrača. Prvenstveno mogu već u igri i prema naprijed da mogu napraviti situaciju da dođu u priliku za podanje pogotka na kraju kraja da to kapitaliziraju i naravno u ostatak momčadi koja mora neutralizirati sve te neke ili kontranapade ili posjed lopte Čeha. Ono što smo riješili u prvom susretu, ja smatram da smo 7 dana pametniji, bolje iskusniji na tu utakmicu. Ukazali smo igračima na greške, na ono što smo radili u prvoj utakmici, da bi trebali popraviti. I naravno da moramo biti puno, puno bolje prema naprijed, da iskoristimo neke naše prilike koje će sigurno biti. Tako da, maksimalna raspitrena prema našem protivniku koji su objektivni favoriti. Dakle, je to treća momčad Češkog prvenstva. Međutim, ono što mi možemo izvesti naše navijače, da ćemo dati svoj maksimum, jednostavno ćemo to ocijeniti i prepoznati i daćemo sve osobe da pokušamo nadoknaditi ovaj rezultat svih minusa i da se plasiramo u trećem kvartu ovih igara. Na Slavenu početak. Koja očekivanja, evo danas je ovdje na presici sama u prethodna dva izdanja pres konferencija, oni koji su dolazili ovdje trebali su golove i bavili su Zakari, to što treba vidjeti sutra. Pa u ovoj taču nije bitno se znači ovdje samo da pobjednik ima na sektorima predije, tako da
svi kompaktni. Mlada Vojsa je odlična ekipa sa nekoliko odličnih pojedinaca, prije svega tu su Šuk i Đurić. Mi tamo nismo odli najbolje što možemo, svi ne možemo puno bolje. I ako odigramo, kao što spodivamo i Kuzma, što bi ga boli, mislim da će nam dosta reputati na šanse za gola dalje. Moram biti da smo centrali na prvi minute, cijelu utakmicu. Velika sigurno biti, te ih moramo iskoristiti najbolje moguće. Samo ne stalno se spominje da Pavla Gustina, da rekli smo da je mlada Bosna razina više, počela ona igra kao protiv Pavla ovdje na Peca i uzoratu biti dovoljna za eliminaciju, se treba ti ubaciti još u brzinu više. Sigurno da je mlada Bosna najorganiziranija, bolja momčad i nezgodnije teže igrati protiv tako neorganizirane momčadi kao što je mlada Bosna. Ja, da smo mi na tom nivou, kao ti ga vale, tako da što smo imali, ja isto verujem da je bilo stvarno velike šanse da pođemo dalje, da bismo znati kako je to u mnogo nekto. Nekad imate da, nekad nemate, nekad je neko raspoložen, nekad nije, tako da ja stvarno smatram da ovu utakmicu može odlučiti jedan onako potez velomajstorski, a smatram da našoj ekipi ima igrača koji to mogu napraviti. Tako da prvi i osnovni zadatak će biti jeli da mi pokušamo već od prve minute, naravno, ne želimo sve zaletiti da ostavimo mnogo njima prostora, ali želimo od prve minute da napravimo određeni pritisak, da ih dovedemo u situaciju koju oni nisu bili u prvoj utakmici i da te prilike koje budemo imali pred njihovim golom, kao što mi kaže, da budemo koncentrani i da ih riješimo. Ja se nadam da će i biti na utakmici i da ćemo mi biti puno koncentrirani, imamo to je stalno završnice nego što je to uvijek slučaj u prvoj utakmici. Stalno se htjeli, ne htjeli spominjati taj Livan, on visi u zraku, je li on nekakav dodatni uteg, pritisak ili pak izazov i motiv? Sigurno da je izazov i motiv. Ne možete prođeći od toga ako ne znate budućeg protivnika, ako prođete oko kartu nama, tako vjerovatno malo i bolesto razmišljeni. Imamo i druge realne šanse da igramo protiv Liona. Ja se nadam da nam neće to biti uteg, jer samo mi se maksimalno moramo koncentrirati na ove stvari što će se dogoditi sutra od 8 i 20.30 na večer do sve do završetka utakmice i da će nam misli biti usmjereni samo na to kako pobijediti, odnosno kako ostvariti rezultat koji nas sledi u trećem petku. Dobro. Hvala Slovenu, idemo sada s vašim pitanjima. Uz napomenu, televizijski prijenos je dogovoren sa BiH televizijom. Iako pogledaju različite informacije danas, ljudi iz kluba mogu potvrditi da je dogovoren televizijski prijenos izravan. Radio Život i BiH uvijek tu također izravan prijenos, jasno. Idemo s vašim pitanjima za Mirka ili Slovena. Koji imaš to za prepitati, Gordana? Može pitanje za trenera, što očekujete od mlade Boleslava, hoće li oni ići na konte ili će vas napasti od prve minute, jer ipak, kao što ste sami rekli, kotiraju kao favorit, kao bolja momčada, da nije, znači, nema neke dvojbe da oni ovdje mogu napasti vrlo lako. Kao ja nekako se pokušavam baciti u glavu pretežkog trenera, neke mogućnosti, on zna normalno koliko njegova momčad može, šta može i prema tome će postaviti s druge strane, ja pokušavam stvarno da možda neke stvari predvidite, mada se to u nogometu uvijek ne može predvidjeti. Sigurno da imaju oni veliki respekt prema nama, nemaju baš rezultat koji im garantira da mogu biti mirni i njihovi vjerojatno će prvi osnovni cilj biti također da postignu pogodak, jer ne da imaju da su oni garanti ovdje na Pecare, međutim da će igrati malo zatvorenije nego što je to bio slučaj prvog utakmice, sigurno da hoće objektivno. I mi ćemo biti drugačiji u kući, domaći teren je malo drugačiji, igrači su malo drugačiji, osjećaju nekako su komotniji, ono što se traže, opušteniji i neke stvari koje ne mogu napraviti na gostujućem terenu, ovdje mogu napraviti. Tako da oni sigurno će voditi računa o tome, očekujem ovako jednu utakmicu gdje oni se neće puno otvoriti, međutim, da će želiti da postignu povod ako prve minute, to sigurno. Još pitanja, nešto, gospoda. Kako
kakva je situacija što se tiče evo konkretno Peke, ali i ostalih igrača koji su bili ozlijeđeni, Barković, Barišić, tako je tu. Evo što se tiče... Čiji su izdajni već i da je današnja, evo sad u ovom trenutku, imamo, znači večeras trening, imamo ujutro to razgovaranje, u ovom trenutku Peko je zdrav, znači konkurira, praktično će igrati sutra prve minute, Ljubić je zdrav, Marković je zdrav, tako da imamo onako dosta bolju situaciju nego što je to bilo u prvom susretu igrača koji ne konkuriraju su braća Đidić. Da nam je počeo s nama trenirati, to je veliko ohrabrenje za nas, ali još uvijek nije spreman za utakmice. I od mlađih igrača, Karačić i mislim Buhar, da neće imati danas na pregledima, lagano će nam se stigne ući Mišića, tako da mi dvojica nisu u fazi, svi ostali igrači spremni, ali evo sam Marjan, dužno na prvi susret, Stipe Marković je potpuno zdrav, Ljubi će potpuno zdrav i Peko takođe zdrav. Još neko pitanje? To bilo to. To je sve. Dobro, hvala lijepo.